mislim da mi pogrešno postavljamo pristup čovjek treba da radi ono što najbolje ume i najčešće u nekom pristojnom vremenu to donosi uspjeh ne postoji unaprijed pretpostavljeno zanimanje to mi mislimo da je danas dobro biti informatičar a ne pravnik i tako dalje u svakom poslu u svakom poslu ako čovjek ima talenta za njega ako je kompetentan on postiže uspjeh ljudi su različiti ne mogu ja birati svoje zanimanje prema trenutnoj konjunkturi, pa sad upišem dok ja upišem stvari se mogu promijeniti ili kad svi upišemo nešto onda ćemo izazvati odnos ponudi tražiti da će pasti cijene ne postoji unaprijed dato rješenje čovjek treba da sledi svoju savest, svoj potencijal da se personalizuje. kaže šta da studira da budem uspješan pa imate uspješnih i filozofa i psihologa i matematičara i hemičara i preduzetnika čovjek kaže moj potencijal je takav da ga ja moram maksimalno koristiti i zato je problem i šta od škole završiti mora čovjek biti personaliti Neko je uspješan glumac, najuspješniji mogući, drugi je, a hiljade glumaca tumara oko Hollywooda i pereše erpe čekajući u Kreacija je u tebi i to je to načelo individualizma. Ja sam nešto što ima neki proizvod, bilo duhovni, bilo fizički i tako dalje. I samo se zarađuje na toj vrsti inovacija i personalizacija. Nisu svi inženjeri Bill Gates. <laughs> On je zaradio, pa nije ovaj što je smislio Facebook, nije to kada idem u školu za Facebook pa ću prodati nešto za dve godine za 12 milijardi, pa ne, može svako. To je to, to je to što kažu životinsko i božansko u čoveku, taj nagon za opstarak životinski i božanski u smislu talenta i to je neka kombinacija. Ne postoji rješenje s polja, ljudi misle da postoji lečiće, postoji u nekoj, u nekoj tehničkoj ravni pa do dočepam do opštine i da ima 50.000. Ja svakima govorim da nema u izabrani zanimanja. Ako se ona pojave, vrlo brzo ponude i tražnja pot, potiru plate. Razumijete? Kao što su je 70. godina bilo popularno studirati ekonomiju i pravo, i tu se zarađivao, sad ne možeš ništa da s tim uradiš. Menja se to, ali to ne znači da za vrhovskog ekonomista i vrhovskog čovjeka dalje nema posla. Ljudi su bitno različiti, država treba da im da šansu da maksimiziraju svoje lične sposobnosti i da im ne otima rezultat njihovog rada. Država treba da napravi ram. Da napravi ram na kome će pčele da same prave med. Ne, država kaže i mi očekujemo države, daj ti nama subvencije da to je liči kao da uvatiš pčelu pa je guraš u košnicu, ona kaže daj još šećera, pa daj ovoga, pa ujeda, pa pitaj boga šta ne radi. Znači država to je što su pravila igre. Država to je teren, država to je neprestrasni sud, koji će nam dati šansu da ako smo sposobni da damo god da ga damo. A ne, a mi hoćemo državu koja svira offside kad offside ne nema. I fenomen države kao pravila igre i onda mi individualno ćemo biti. Naćemo liču sreću i čak i novac. Da budemo profesori matematike u osnovnoj školi, na fakultetu, pa će neko biti vatrogasac. Nema unaprijed zadate sreće. Neko će biti hirurg. Ljudi su različiti. Ono što treba da udaradi država to je ram, gdje za svakoga ima mesta.